Ambalaža da bi vratili nas da ljudi mogu brati. Mnoga je to bilo 10 godina. To je ona vrlo popričana. Evo danas smo u posjeti firmi Vrgan Promet u mjesnoj zajednici Konjodor koja se bavi otkupom maline i drugih poljoprivrednih proizvoda i evo uvjerili smo se da je ovo najozbiljniji otkupljivač evo u ovom dijelu Bosne i Hercegovine. Uvjerili smo da proširuje svoje kapacitete i da je ovo dugoročno strateška firma na području općine Bužim koja evo trenutno u sezoni ima oko 50-60 zaposlenih koja proširuje dodatno uduplava kapacitete, dakle u smislu hladnjača i tako dalje. I mi moramo gledati malinu kao strateški proizvod općine Bužim i u tom pravcu evo danas smo tu da damo punu podršku vlasniku firme gospodinu Makiću, dakle da proširuje svoje kapacitete. Nažalost, evo opština možda nekad ne može puno ni pomoći, ali možemo dakle obići one firme koje su uspješne. Ovo je najuspješnija firma na području Unsko-sanskog kantona kad je u pitanju otkup maline. Sve svoje proizvode dakle plasira na evropsko tržište, dakle i direktno dakle novac iz Evropske unije dolazi evo i u mjesnu zajednicu Konjodor i na područje cijele opštine i šire, dakle ne radi se samo o našoj općini. Dakle, ovdje svi kooperanti dakle u krugu 50 km dakle dovoze svoje proizvode, svoju malinu. Dakle, evo vidimo da je na neki način sezona počela maline, vidimo dakle da se pripremaju prvi kontingenti dakle za izvoz i ovo je trenutno najpozitivnija priča u ovom sektoru na području općine, pa možda i krajine. Dakle, u tom pravcu evo trebamo gledati da obezbedimo što bolje uslove. Evo cijenimo da će opština ove godine konačno i završiti projekat vodosnabdijevanja ove mjesne zajednice, naravno što će značiti i bolji i sigurniji sigurniju proizvodnju maline u mjesnoj zajednici Konjodor. Vjerujemo evo da će i probleme koje vlasnik firme ima sa elektroprivredom, odnosno elektrodistribucijom Bihać, dakle da će se vrlo brzo riješiti i taj problem napajanja, dakle jer ovo je nemoguće raditi bez kvalitetne struje, bez kvalitetnog napona, napajanja i tako dalje. Dakle, u tom pravcu smo mi danas ovdje u ovoj firmi i zaista je zadovoljstvo danas biti ovdje u firmi i vidjeti šta ova firma radi i njeni radnici, dakle u interesu evo i opštine i pojedinačno i porodica koje žive i preživljavaju i dobro ponekad zarađuju od proizvodnje maline na svojim parcelama. Evo, ja bih se prije svega htio zahvaliti gospodinu načelniku i savjetnicima koji su danas upriličili, došli u posjetu nama ovdje vidjeti gdje radimo, šta radimo i kako radimo. Prije svega, znači, mi smo ovdje stanalaziti se u našem proizvodnom pogonu gdje danas pakujemo, kompletiramo jednu pošiljku svježe maline koje bi trebalo ići za Njemačku. Danas, znači, berba je krenula, radimo intenzivno svaki dan. Trenutno što se tiče postojećih situacije, kapaciteta imamo negdje oko 400-450 tona robe za skladištenje i radimo hladnjaču, kao što ste vidjeli, dole u prostoru niže, od negdje oko 1000
tona dodatne robe, gdje će ukupno se zatvoriti negdje 1400 do 1500 tona robe, što će u perspektivi ovom kraju i ovom narodu ovdje sigurno donijeti bolji itak u tom smislu. Ono što bih htio posebno izraziti, danas mi je drago da je došao načelnik ovdje u situaciji kad smo jako teško imamo problem sa snabdijanjem struje, gdje imamo hladnjače, odnosno velike probleme sa strujem, gdje nam je sva roba koju primamo, koju prerađujemo zbog nedostatka kvalitetne i dobre električne energije u situaciji da moramo dodatno se angažirati, dodatno imamo dodatno znači probleme u smislu smrzavanja toga, tako da bih htio apelovati ovaj načelnik je ovdje obećao i ljude svi koji čuju koji mogu pomoći da riješimo taj problem elektrosnabdijevanja kako bi mogli ovaj projekt uzgoja prerade bobičastog voća na terenu kako općine Bužin tako i šire cijelog kantona, odnosno kasnije čitave regije podići na jedan viši nivo, obezbijeti značajna sredstva stanovništvo ovdje i obezbijeti ovu poljoprivrednu granu, odnosno prirodnu granu u perspektivi kao jako perspektivno, jako okej.